Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ovo je dnevnik televizije Herceg Bosne, a ovo su vijesti dana. Europski sud za ljudska prava potvrdio za naš dnevnik kako provodi unutarnju istragu nakon što je presuda u predmetu Kovačević prije objavljena u pojedinim BH medijima nego na službenim stranicama suda. Vlada federacije proširila listu namirnica kojim se ograničava najviša marža za još 9 proizvoda. U Livnu danas održana svečana sjednica povodom Dana grada. Danas u Neumu započeo radni dio 5. kongresa o katastru u Bosni i Hercegovini s međunarodnim sudjelovanjem, a sve pratila i naša ekipa. Unutar Europskog suda za ljudska prava provešće se interna istraga vezana za curenje informacija uz presudu Kovačević protiv Bosne i Hercegovine. Naime, ova presuda bila je predmet analize u pojedinim medijima prije nego što je ona službeno objavljena, što je i potvrđeno za naš dnevnik. Također, vrlo izgledno je kako će se provesti revizija ove presude nakon što to zatraže agenti Vijeća ministara. Presudu je za naš dnevnik komentirao i predsjednik Glavnog vijeća Hrvatskog narodnog sabora Božo Ljubić. Da je presuda Europskog suda za ljudska prava u predmetu Kovačević kompromitirana, bilo je jasno nekoliko dana prije nego što je ona službeno objavljena, pošto se jako neslužbeno o njenom sadržaju već raspravljalo u pojedinim BH medijima. Za naš dnevnik je suda u Strasburu potvrđeno kako se zbog toga provodi interna istraga. Sud je presudu objavio 29. kolovoza 2023. godine, kako je i najavio u priopćenju za javnost od 23. kolovoza 2023. godine. Sudu je skrenuta pozornost na činjenicu da su o presudi navodno prije toga raspravljali pojedini mediji u Bosni i Hercegovini. Ovaj predmet podliježe internoj povjerljivoj istrazi, navedeno je iz suda. Predsjednik Glavnog vijeća HNS-a Božo Ljubić smatra kako je glavni krivac za curenje informacija suda sudac Faric Vehabović, kojemu je nakon istekao mandat prije 2,5 godine. Koji zapravo već godinama djeluje u Bosni i Hercegovini politički zastupajući nacionalistička stajališta jedne od strana u Bosni i Hercegovini, odnosno zastupajući jedan unitaristički koncept Bosne i Hercegovine koji je suprotan ustavu Bosne i Hercegovine. Stoga dakle je i ta presuda i temeljem toga snažno kompromitirana politički, a s druge strane ona je kompromitirana i zbog činjenice da su u njenom donošenju, osim dakle suca Vehabovića, sudjelova još najmanje 3 suca, od njih 7 ukupno koji dolaze iz zemalja koje nisu ili potpisale ili ratificirale dakle protokol 12 uz konvenciju o ljudskim pravima na osnovu kojih se sudi Bosni i Hercegovini. Prema za sada neslužbenim informacijama s kojima raspolažemo, presuda bi trebala ići u revizorski postupak, a zato je potrebno da barem jedna od 3 agentice BiH za suradnju s Europskim sudom za ljudska prava podnese žalbu. A na temelju tumačenja pravnog stručnjaka Radomira Neškovića, Ljubić posjeća kako je ustav svake države izraz prethodnog političkog dogovora državotvornih subjekata i zbog toga je on najviši političko-pravni akt, a ne pravno-politički, jer politika prethodi pravu kad je riječ o procesu stvaranja države. Na neki način tim sucima i zamjeram dakle, da su se oni, da tako kažem, usudili na neki način igrati političara i mijenjati ustav jedne zemlje koju niti poznaju njezin, da tako kažem, background, dakle kako su došli do tog ustava, a da tako kažem usudili su se davati neke smjernice za promjene tog ustava, što nije njihova, da tako kažem, zadaća. Oni samo mogu konstatirati da nešto jeste ili nije provedeno i tu se završava zapravo, da tako kažem, uloga Europskog suda za ljudska prava. Sve ostalo je na institucijama Bosne i Hercegovine. Ljubić smatra kako je predstavnika BiH proteklih godina bolje je trebalo poznati Vijeće Europe oko ustavnog karaktera te naše povijesti. Napominje kako se aktualna vlast obvezala i na izmjene izbornog zakona, no isto tako izmjene zakona kao i svake druge izmjene Ustava moraju se vršiti na temelju uvažavanja prava konstitutivnih naroda kao nositelja Ustava i jedino putem dogovora njihovih legitimnih predstavnika. U svakoj demokratskoj zemlji legalitet i legitimitet vlasti se stječe na izborima. A izborni zakon je zapravo taj temeljni dokument koji operacionalizira ta temeljna načela Ustava, načelo dakle konstitutivnost naroda. Prema tome,
a legitimno političko predstavljanje, kao što je to presudio Ustavni sud Bosne i Hercegovine po apelaciji, je zapravo neodvojivo, da tako kažem, od konstitutivnosti naroda. Prema tome, osnovno, da tako kažem, princip izbornog zakona mora slijediti, dakle, načelo legitimiteta predstavljanja. Istaknuo je kako mnogi zanemaruju da su političkom dogovoru zaraćenih strana prethodile 4 godine krvavog rata vojska triju etničkih nacija, u kojemu je poginulo više od 100.000 ljudi, a više od 2 milijuna njih je protjerano, nakon čega je potpisan Dejtonski sporazum u kojemu je sadržan i Ustav BiH, a mijenjati takav ustav na silu nametanjima izvana je kontraproduktivno po samu državnost BiH. Današnjom odlukom Vlade Federacije lista namirnica kojim je propisana najviša marža proširena je s 9 na 15 proizvoda. Odluka stupa na snagu 8 dana nakon objavljivanja u službenim novinama Federacije, a primjenjivaće se do 31. prosinca ove godine. A evo o kojim je proizvodima riječ. Pšenično brašno tip 500, 5,25 kg, veleprodajna marža 6, maloprodajna 8%. Kruh polubijeli, pšenični 100% od 400 i više grama, veleprodajna marža 5, maloprodajna 6%. Jestivo suncokretovo ulje od litra, veleprodajna marža 5%, maloprodajna 6%. Sol kilogram, veleprodajna marža 6, maloprodajna 8%. Šećer kristal bijeli od kilograma, veleprodajna marža 6%, maloprodajna 8%. Makaroni 400 grama, veleprodajna marža 6, maloprodajna 8%. Riža dugozrno 800 grama, veleprodajna marža 6%, maloprodajna 8%. Litar UHT kravlje mlijeko od 2,8% mliječne masti, pakovanje bez čepa, veleprodajna marža 5, maloprodajna 6%. Jogurt od litra 2,8% mliječne masti, veleprodajna marža 6, a maloprodajna 8%. A iako se najavljivalo kako će se na današnjoj sjednici Vlade Federacije razriješiti i imenovati novi nadzorni odbor Kliničkog centra u Sarajevu, za sada je to odgođeno. Međutim, kako je rekao prvi čovjek Vlade, sve ide u tom pravcu, pa se u skorije vrijeme očekuje smjena Sebije Izetbegović. Da ne želimo da napravimo ni jedan korak koji će nas dovesti u poziciju da ne radimo nešto nezakonito i da dođe bilo odlukom suda nekom privremenom mjerom da se vrati i bilo da neko zbog toga što je radio nezakonito odgovara. Mi smo danas na vladi usvojili zaključak kojim smo tražili od onih koji participiraju i daju svoje predstavnike u upravni odbor da pošalju te predstavnike, a formirali smo komisiju jer postoje indicije i pokazatelji koji nas drže u uvjerenju da je sadašnji upravni odbor nezakonito formiran i nakon izvještaja te komisije smijenit ćemo upravni odbor, imenovati novi koji će onda imati zadatak da u skladu sa zakonom razriješi direktoricu za koju je evidentno da ne ispunjava zakone, ali je također evidentno da upravni odbor koji sada ne želi da je smijeni. Ministar obrane Bosne i Hercegovine Zukan Heles s pomoćnicima sastao se danas u Sarajevu s ministrom obrane Republike Hrvatske Marijom Banožićem koji boravi u službenom posjetu Bosni i Hercegovini. Bojica ministara održale su bilateralni sastanak u zgradi Ministarstva obrane BiH, nakon čega je uslijedio zajednički sastanak izaslanstava dviju zemalja. Ministar obrane Republike Hrvatske Mario Banožić danas je u Sarajevu predvodio izaslanstvo koje je bilo u službenom posjetu Ministarstvu obrane Bosne i Hercegovine. Ministar Banožić je naglasio kako je zajednički cilj ove dvije države jačati postojeću suradnju koju obje strane ocjenjuju odlično. Želimo ovdje prenijeti poruku kako Republika Hrvatska snažno podupire cjelovitost Bosne i Hercegovine. Raduju nas pozitivni pomaci koji omogućuju učinkovit rad Ministarstva obrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Tu najprije mislim na donošenje proeuropskih akata, usvajanje obrambenog proračuna, ali isto tako i posvećenost reformskim procesima. U tom kontekstu Republika Hrvatska prepoznaje važnost NATO-a i Europske unije, instrumenata kojima se mogu jačati kapaciteti Oružanih snaga Bosne i Hercegovine.
Ministar obrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez izrazio je zadovoljstvo što je u Sarajevu održan treći državnički susret između njega i hrvatskog ministra obrane. Imamo već treći susret jer Hrvatska obzirom na granice sa Bosnom i Hercegovinom, obzirom na istorijat, na demografsku strukturu jedne i druge države, je naš ključni spoljnopolitički saveznik i, tako da kažem, komšija. Ono što me raduje to je da je potpuno jasno ministar odbrane Hrvatske rekao da Hrvatska, Republika Hrvatska, ne podržava nikakav oblik secesije kada je u pitanju Bosna i Hercegovina. I na tome im hvala. Podržavaju cjelovitost, teritorijalni integritet, suverenitet Bosne i Hercegovine. Na današnjem sastanku potpisan je sporazum o nastavku školovanja BH kadeta i vojnika u Hrvatskoj. Banožić je rekao da je time omogućen nastavak aktivnog doprinosa Hrvatske potrebama Ministarstva obrane. Drago mi je što u tom kontekstu s vama mogu podijeliti informaciju kako pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine zajedno sa kadetima čine najbrojniju grupaciju stranih vojnih polaznika koje u ovom trenutku imamo na školovanju u Hrvatskoj. Pritom, svakako potičemo školovanje Hrvata iz obrambenog sustava Bosne i Hercegovine, jer brigu za njihovo vojno školovanje uistinu smatramo i svojom obvezom. Ministar Helez je naglasio kako je Hrvatska predvodnik u regiji na planu euroatlantskih integracija, te iskazao zahvalnost za potporu Bosni i Hercegovini na njenom europskom putu. U Vanjsko-trgovinskoj komori BiH danas su potpisani ugovori s konzultantskim kućama o projektu Veća konkurentnost malih i srednjih poduzeća na inozemnom tržištu. Cilj je pripremiti te gospodarske subjekte za uvođenje standarda kvalitete koji jamče veće mogućnosti za izvoz, a Vanjsko-trgovinska komora BiH je odabrala 19 poduzeća iz cijele naše zemlje. Projekt financira švedska vlada. U realnom sektoru najbrojnija su mala i srednja poduzeća i ona su u svakoj sredini pokretač gospodarskog razvoja. Kako bi im put ka EU tržištu bio lakši i izvjesniji, Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine je pokrenula projekt priprema malih i srednjih poduzeća za uvođenje standarda kvalitete s ciljem njihove internacionalizacije. Kako bi bili osposobljeni da što lakše, jednostavnije i kvalitetnije se predstave i prodaju svoje proizvode na svjetskom tržištu. Radi se o uvođenju tri standarda. Jedan je standard vezan za energiju, drugi standard je vezan za C znak, dakle sigurnost hrane i zdravlja. I treći standard je vezan za upravljanje okolinom, odnosno okolišem. Odabrano je 6 konzultantskih kuća koje će raditi na ovom projektu, a predstavnici 19 poduzeća iz cijele zemlje nadaju se kako će im poslovni rezultati biti još bolji. Mi smo proizvođač montažnih kuća, stolarije, izvozimo preko 90% u Europsku uniju, C znak iz razlog zašto smo ovdje jeste C znak. C znak nam omogućava profesionalnost na tržištu, pouzdanost, efikasnost i samim tim otvaranje tržišta u što većem broju država. Jako smo mlada firma i u narednom periodu planiramo znači neke jako važne projekte koji se svakako odnose na izvoz i evo tu smo danas. Želim da se zahvalim Vanjsko-trgovinskoj komori koja nam je evo iskazala mogućnost da se prijavimo na jedan ovakav konkurs. Projekt će trajati godinu dana, a prošle godine je određen kao prioritet u suradnji s Ministarstvom vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. U radnom posjetu općini Posušje danas su boravili federalni premijer Nermin Nikšić te ministri iz vlade Toni Kraljević i Vojin Mijatović. Naglasak je bio na tome što federalna razina može učiniti za lokalnu sredinu, pogotovo onu koja ima vitalan gospodarski i demografski potencijal. Vrh federalne vlade je danas obišao Posušje te na sastanku s načelnikom i općinskim službama pokušao dogovoriti konkretnu pomoć za projekte same općine, ali i kako olakšati funkcioniranje gospodarskog života, čiju brzinu politika često ne može pratiti. To uključuje i lakša zaduženja, to jest bolje uvjete financijskih servisiranja obveza. Pa više je tu kapitalni projekat, a međutim moram istati onaj najbitnija, to je kanalizacija. Mi smo općina koja je u velikom razvoju, velikoj ekspanziji,
kroz sljedećih 15-ak, zadnjih 15-ak godina s jakim gospodarstvom, gdje je u središtu grada trenutno 10.000 stanovnika i bez kanalizacije stvarno postaje nam to sve veći i veći problem, ne samo nama, već i onim lokalnim jedinicama koje su u nižoj nadmorskoj visini, koje se nalaze na nižoj nadmorskoj visini, ne samo ovdje na prostoru Hercegovine, već i susjedne Republike Hrvatske. Mi se nalazimo na trusnom području, kršovitom području, gdje sve smeće, sve one otpadne vode, sve fekalije jednostavno zagađuju sve one rijeke Jadranskog sliva i sliva Trbišta. Federalna vlada je i do sada sufinancirala kapitalne projekte, no prvi službeni posjet nekog premijera je ipak iskorak u tim odnosima i lakšoj budućoj komunikaciji. Smatram da je to jedan idealan projekat koji bi se mogao, za koji bi se mogla osigurati sredstva iz pretpristupnih fondova Europske unije. Također smo čuli, a to nije problem samo Posušja, kako je to slikovito objasnio načelnik, kao omča koja visi iznad lokalne administracije, povratak kredita koji dospijeva, još uvijek nije dospio, ali će dospjeti brzo na naplatu nekih 5 miliona konvertibilnih maraka, što nije samo specifičnost Posušja, nego ima još sredina u Bosni, u Federaciji Bosne i Hercegovine, u Bosni i Hercegovini sigurno, koje se nalaze u takvoj situaciji što smo mi već, s čime smo upoznati od strane tih lokalnih zajednica i što pokušavamo i što ćemo pokušati riješiti pripremom jednog posebnog zakona. U prilog tezi o zdravom potencijalu Posušje govori i podatak da je ova sredina po glavi stanovnika prva u fiskalizaciji, odnosno sredstvima uplaćenim na temelju poreza. Treća konferencija Zavoda zdravstvenog osiguranja HNŽ-a pod nazivom Učinkovito upravljanje u zdravstvu, put do zadovoljnog osiguranika pacijenta, održava se u razdoblju od 28. do 30. rujna u Mostaru. Cilj konferencije je ukazati na značaj učinkovitog upravljanja u zdravstvu te ponuditi modalitete i primijenjena rješenja s ciljem podizanja razine zadovoljstva osiguranika pacijenta. Kroz tri dana održavanja konferencije sudjelovat će oko 40 izlagača te će se odvijati brojne panel rasprave. U središtu konferencije su osiguranici, odnosno pacijenti. Prvi je to put da na konferenciji sudjeluju i oni zbog kojih zdravstveni sustav postoji. Na kraju same konferencije u subotu ćemo imati zaključke koji će biti, da kažem, objedinjeni sa stručne strane i sa strane osiguranika, koje ćemo mi kao zavod koji smo glavni inicijator ove konferencije dalje uputiti prema višim razinama. To su vlada i ministarstvo koje se nadam kada bude rađena reforma zdravstvenog sustava će naši prijedlozi, zaključci ući u konačnicu razmatranje i na kraju poboljšati kvalitetu zdravstvenog sustava. Zavod zdravstvenog osiguranja putem svog projekta prije 2 mjeseca uputio je poziv zdravstvenim ustanovama i udrugama da pošalju svoje inicijative i prijedloge za poboljšanje prava osiguranika. Tako da smo evo posljednjih dana zaprimili zadnje inicijative koje ćemo sada objediniti i na našem velikom sastanku koji ćemo održati unutar zavoda naredni mjesec. Razmatrat ćemo prijedloge, sastaviti prioritetne liste zahtjeva pacijenata zdravstvenih ustanova koje ćemo kroz narednu godinu planirati u našem planu rada. Naravno, oni se moraju uklopiti u financijski plan zavoda, ali ja se nadam sada, evo mogu reći da će to biti neskromno proširenje, znači ono će biti značajno na svim poljima i da će svi osiguranici moći se naći, pronaći u tom našem proširenju prava. Sve udruge pacijenata koje djeluju na području HNŽ-a imaju suradnju sa zavodom ove županije. A sama činjenica da je u središtu pozornosti ove konferencije zadovoljstvo pacijenta zapravo govori da je to samo nastavak naše uspješne suradnje. Evo, ja vam moram reći jedan primjer kako je naš zavod bio jako inovativan, znači u suradnji sa udrugom pacijenata. To je zavod koji je omogućio svojim pacijentima, osiguranicima oboljenim od šećerne bolesti, korištenje najnovije tehnologije, a to su senzori za kontinuirano mjerenje glukoze u krvi. I vodeći se sad
odlukom našeg zavoda, svi drugi zavodi na području Bosne i Hercegovine preuzeli su dobru praksu našeg zavoda i za posljedicu imamo da danas svi oboljeli od šećerne bolesti imaju na nivou Bosne i Hercegovine imaju mogućnost korištenja tih senzora. Zdravstvene ustanove na području HNŽ-a koje su u teškoj financijskoj situaciji, ravnateljica Vidačok ističe kako će zavod shodno svojim financijskim mogućnostima u idućoj godini iste podržati. Danas je u Neumu započeo radni dio 5. kongresa o katastru u Bosni i Hercegovini s međunarodnim sudjelovanjem. Organizira ga Geodetsko društvo Herceg Bosne, a osim domaćih stručnjaka okupili se oni iz zemalja okruženja kao i Švedske i Austrije. Geodetsko društvo Herceg Bosne, osim organizacije ovog kongresa, može se pohvaliti brojnim drugim aktivnostima. U svojih 28 godina postojanja Geodetsko društvo Herceg Bosne bavi se promocijom geodetske struke. Pokretači su mnogih ideja koje su došle do realizacije, kao što je na primjer adresni registar. 35 općina uspostavilo je adresni registar, a među njima i Neum. Ove godine završava se 10-godišnji projekt usuglašavanja katastarskih i zemljišnih podataka u Federaciji BiH. Do sada je 62% podataka usklađeno, i to posebno urbanim područjima, što mnogo znači za investitore. Kojima je prvi korak u ideji za određeni projekt je podaci o nekretnini, o lokalitetu, njima interesantni za projekt. I u nastavku ćemo narednih 10 godina, naravno sad govorim da sam na jednoj prekretnici, ćemo također raditi na podacima. I ono što pokušavamo, nadam se da imamo kapaciteta ići sa projektom masovne procjene nekretnina. A podatak je ključ u svakom društvu. Analizom podataka mogu se stvoriti uvjeti za razvoj društva i zajednice. Predsjednica federacije Lidija Bradara ponosna je na ovaj kongres i zadovoljna odazivom sudionika. Geodetska struka daje te ključne podatke vezane za nekretnine koji su temelj svakog prvog koraka u gospodarskoj aktivnosti. U svakom slučaju želim uspješan rad ovom kongresu. Sigurna sam kroz sve ono što sam do sada vidjela, što su ljudi iz geodetske i uprave i društva radili do sada, da će to sigurno biti jedan uspješan kongres iz čega će proizaći izbornik radova i što će biti za buduće generacije sigurno korisno. Uloga podataka u kreiranju ukupne gospodarske slike bila je glavna tema kongresa. Ovo je prava prilika da se prezentira urađeno, ali i da se razmjene iskustva i trendovi iz Europske unije kada je u pitanju odjel zemljišne administracije. Geodetsko društvo Herceg Bosne, osim organizacije ovog kongresa, može se pohvaliti i brojnim drugim aktivnostima. Fondaciju za stipendiranje studenata geodezije i geoinformatike, gdje smo stipendirali preko 20 studenata i koji su bar polovina njih se vratila u Bosnu i Hercegovini i donijela jedan novi duh u geodeziju u Bosni i Hercegovini. Svake godine izdajemo godišnjak društva u kojem prezentiramo radove, ono što smo postigli u radu u toj godini. U Neum je stiglo preko 300 stručnjaka u ovom području. Na kongresu će u slopu 6 sesija biti održano čak 30 prezentacija, a u posebnoj sesiji prezentirat će se aktivnosti federalne uprave, gdje će biti prikazan veliki iskorak u domenu zemljišne administracije u posljednje 4 godine. Livnjaci danas proslavljaju Dan grada Livna, 1131. obljetnicu prvog spominjanja Livna, u jednom pisanom dokumentu. Već nekoliko dana se prigodnim manifestacijama u Livnu obilježava ovaj dan, a danas je održana i središnja proslava. Prije 1131. godinu prvi put je Livno spomenuto u jednom povijesnom pisanom dokumentu Povelji kneza Mutimira od 28. rujna 892. godine. Tako se 28. rujan svake godine proslavlja kao Dan grada. Obilježavanje Dana grada počelo je budnicom gradske limene glazbe Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Dinara ulicama grada. Nakon toga služena je sveta misa u župnoj crkvi svih svetih, a središnja svečanost obilježavanja bila je svečana sjednica. Livanjski gradonačelnik istaknuo je kako je danas dan od riječi i proslave, a svi ostali dani u godini trebaju biti od djela. Evo, doista tako mislim, tako radim. Evo, imamo danas priliku i kroz ovu svečanu sjednicu gradskog vijeća vidjeti prezentaciju onoga što smo kao grad, gradska uprava, ja kao gradonačelnik, gradsko vijeće u nekim kratkim segmentima prikazali što smo radili u proteklom periodu. I doista mislim da svi trebamo tako djelovati i raditi, svaki dan nastojati sa svih pozicija našeg grada, unaprijediti ovaj naš kraj, naš grad
i mislim da to možemo samo zajedno iz kompletnog spektra političkog djelovanja, društvenog, kulturnog, sportskog, novinarskog i svakog drugog. Gradsko vijeće potpora je u donošenju bitnih odluka. Konsenzus postoji posebno u onim točkama i pitanjima koje su od zajedničkog interesa. Evo, istaknuo bi u posljednju sjednicu kada je donesena odluka o sufinanciranju prve nekretnine za mlade obitelji i samohrane roditelje. Tako da mislim, ako imamo zajednički cilj, da ga možemo skupa i ostvariti zajedničkim radom. Pored predstavnika izvršne i zakonodavne vlasti sa općinskih, gradske i županijske razine, današnjoj svečanosti nazočili su i predstavnici viših razina vlasti, kako iz susjedne Republike Hrvatske, tako i iz Bosne i Hercegovine. Tom prilikom istaknuto je kako podrška projektima, kao i do sada, neće izostati. Ali sam uvjerena također da će i u narednom periodu se nastaviti sa novim planovima, vizijama i da će biti više zajedničkih inicijativa i razvojnih projekata, te da ćemo zapravo u jednoj sinergiji zajedništva dalje osmisliti razvoj našega grada. Evo, na tom putu ja sam rekla da će grad Livno imati kao i do sada potporu viših razina vlasti. Ja ću i dalje kao predsjedavajuća vijeća ministara snažno nastaviti podupirati sve razvojne projekte na dobrobit svakog stanovnika ovoga grada Livna. Proslava rođendana grada Livna bila je prilika prisjetiti se što se sve uradilo u proteklom razdoblju na cjelokupnom poboljšanju životnih uvjeta u Livnu, te je tako prikazan video o završenim i započetim projektima koji se realiziraju na području grada Livna. Gradsko vijeće Oraš je održalo danas svoju 33. sjednicu s predloženim dnevnim redom od 15 točaka. Velika rasprava vijećnika vodila se oko usvojene odluke o povećanju cijene vode domaćinstvima na području grada. Shodno ovoj odluci, domaćinstva na području grada Orašja plaćat će potrošnju vode po cijeni od 1 marku po metru kubnom, dok za pravne i fizičke osobe cijena ostaje nepromijenjena, odnosno iznosi 1,5 marku po metru kubnom. Prosječno poskupljenje po domaćinstvu iznosi 7 do 8 maraka mjesečno, a cijena vode nije mijenjana od 2006. godine. Niti sa ovom cijenom nismo postigli ekonomsku cijenu, nego cijenu održavanja sustava u pogonu. Ranije iz političkih razloga objektivno nismo išli sa poskupljenjem jer je kvaliteta vode bila nezadovoljavajuća, pa to je izazvalo veliki revolt. Jer kad imate uslugu koja ne zadovoljava i još ju pokušavate skuplje naplatiti, jasno da to nije popularno. I evo sad, nakon godinu i više dana, od kako funkcionira i pročistač vode i gdje su ljudi zadovoljni kvalitetom vode, a samo aktiviranje pročistača generira dodatne troškove i električne energije, održavanja i tako dalje, bili smo primorani da idemo u ovom nepopularnom smjeru. Ovu odluku nisu podržali vijećnici stranaka SDA, HSP, BiH i nezavisni i neovisni. Moja najveća zamjerka gdje ide je u stvari voda koju koriste stanovnici mjesne zajednice Oraša, to je voda koja prolazi kroz azbestno-cementne cijevi. Azbest je materijal koji je zabranjen u Europskoj uniji, koji je kancerogen materijal i mi ne pijemo dobru vodu. Moja najveća zamjerka ide prema tome i nažalost nismo zadovoljni rješenjima jer se ne radi ništa po ovom pitanju već nekih 15-20 godina. Dakle, ova tema je pokrenuta prije 20 godina i apsolutno nijednog metra takve cijevi nije zamijenjeno. I to je razlog zašto mi jednostavno ne možemo podržati ovu odluku sve dok se između ostalog i ne prizna i mjesna zajednica Oraša te građani ove mjesne zajednice. Vijećnici su usvojili i program subvencioniranja dijela troškova komunalnih usluga, vodoopskrbe i odvodnje za socijalno ugrožene kategorije stanovništva grada Orašja. A predsjednik Vincetić je istaknuo kako u narednom periodu očekuje nove investicije u vodovodnu infrastrukturu. Danas je izbio požar u crkvi Svetog Tome u naselju Bijeli Brijeg u Mostaru. Brzom reakcijom župnika i mostarskih vatrogasaca spriječeno je širenje požara i vatra je brzo stavljena pod kontrolu. Prema prvim izvještajima zapalila se izolacija u krovu. Materijalna šteta još uvijek nije procijenjena, ali sigurno neće biti zanemariva. Do požara je došlo
uslijed radova na crkvi. Radovi su bili na izolaciji i došlo je do iskre. Jaki bio vjetar, tako da je zahvatilo krov. Krov se zapalio, ali zahvaljujući brzoj reakciji profesionalne vatrogasne postrojbe Mosta, reakciji svećenika i sugrađana na Bijelom brijegu, došlo do neutraliziranja tog požara. Pa materijalna šteta tek treba da se utvrdi, to ćemo vidjeti u narednim danima kad izađu procjenitelji na teren. Sada koliko vidimo, materijalna šteta je dosta velika. U Mostaru je sinoć predstavljen roman pod nazivom Umrijećeš na jesen, autora kolege novinara Domagoja Zelenike. Riječ je o drugom romanu ovog mladog pisca i novinara. Knjiga je konačno gotova, iskreno malo je više potrebno nego sam ja očekivao, pisao sam 3 godine. Imao sam ideju odmah nakon prve knjige, ali mene muči taj perfekcionizam i koji nas stvarno koči u puno stvari, ne samo u ovoj karijeri književnika, nego u puno nekih stvari, tako da se cijeli proces nekako odužio puno više nego je trebalo. O novoj knjizi moram priznati da ne znam ništa, jer je njegova želja bila da svi dođemo s potpunim neznanjem kako bi nas mogao iznenaditi, tako da jedva čekam da je pročitam i da vidim što nam je ovaj put pripremio. A njegovu prvu knjigu Izabrani sam pročitala i moram priznati da sam uživala. Prvo sam bila iznenađena da netko u 20. godinama tako dobro piše, da ima takav poseban stil, čak bi rekla. Njegov stil pisanja je na način da svaki citat koji on napisao, svaka druga rečenica zapravo može biti citat. Došlo mi ono da ih zapišem negdje sa strane i ostavim kao podsjetnik. Bila nekako od njegovih početaka tu sa njim, bila sam čak i na njegovim prvim ovim preprekama koje se dešavalo u srednjoj školi. Bila sam njegova potpora i pratilja kad je izdao svoj napisao svoju prvu pjesmu za natjecanje u hrvatskoj književnosti, 1001. krug. Banjalučki borac pobjedio je Široki Brijeg 2-0 u zaostaloj utakmici prvog kola Premijer lige Bosne i Hercegovine igrano jučer na Pecari. Evo što su kazali treneri obje momčadi nakon susreta. Bili smo taktički izuzetno disciplinovani i skoro evo, nakon ovih 90 minuta možda je Široki imao samo tu jednu priliku za postizanje gola. S druge strane, mi smo došli u tom prvom poluvremenu do te prednosti i ono što je nama najbitnije jeste da smo osvojili ova 3 boda, tako da sad imamo vremena da se pripremimo, iako je malo to vremena, da se pripremimo za ovu utakmicu protiv Veleža koja nam slijedi već u nedjelju. Nas je koštao jako loš ulazak u utakmicu. Mi smo praktički u prvih 10 minuta primili 2 gola, jednog iz prekida, drugog iz greške, iz izgubljenog duela. Općenito problem su nam stvarali, gubili smo jako puno duela prvih 20-ak minuta. Vidi se da nam je jako tu nedostaje Capan koji je davao i čvrstinu i sigurnost. Pokušali smo drugo poluvrijeme i sa izmjenama i igrača i formacije. Mislim da smo uzeli posjed, uzeli smo loptu, pokušavali, dolazili do nekih prilika i poluprilika, međutim jednostavno nismo imali dovoljno dobro inspiracije, nije bio dovoljno dobar dan pojedinaca. I bilo je to sve za večeras. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri.